Projekt ZG Aktiv, financiran sredstvima Europskog socijalnog fonda, rezultat je djelovanja lokalnog partnerstva za zapošljavanje Grada Zagreba, koje razvija strategije i projekte u svrhu razvoja tržišta rada i ljudskih potencijala. Tijekom projekta organizirali smo radionice za pripremu partnerskih projekata, a ciljanim edukacijama povećan je kapacitet zaposlenika članova lokalnog partnerstva za zapošljavanje. Zagrebačkim razgovorima o zapošljavanju i drugim događanjima omogućili smo susrete i umrežavanje članova partnerstva i relevantnih dionika. Grad Zagreb vodi i podržava rad lokalnog partnerstva za zapošljavanje te cijeni doprinos članova u participativnoj pripremi nove i partnerskoj provedbi postojeće strategije razvoja ljudskih potencijala Grada Zagreba. Nezaposlenima s područja grada je tijekom projekta pružena sustavna podrška u traženju zaposlenja ili samozapošljavanju. Prvi korak uključivao je informiranje o mogućnostima projekta. Nakon prijave i odabira sudjelovala sam na klubu za zapošljavanje, kroz koji je bila pružena podrška nama nezaposlenima. Dodatnim osposobljavanjem korisnici su podigli razinu znanja i osigurali veću konkurentnost na tržištu rada te jednostavnije nalaženje odgovarajućeg posla. Sudjelovanjem u osposobljavanju i aktivnostima u sklopu projekta naučila sam osnove pripreme i način funkcioniranja EU projekata. Ubrzo sam pronašla i posao u kojem koristim novostečena znanja. U program se uključilo više od 200 sudionika programa za nezaposlene. Putem klubova za zapošljavanje pružili smo podršku nezaposlenima u traženju posla i upravljanju karijerom. Za one koji su razmišljali o poduzetničkim vodama proveli smo osposobljavanje za stjecanje poduzetničkih kompetencija. Individualna savjetovanja razjasnila su zadnje nedoumice prije ulaska u svijet poduzetništva. Razmišljala sam o otvaranju vlastitog posla, no pritom mi se otvorilo mnogo pitanja na koje sam dobivala različite odgovore. Sudjelovanjem u projektu sam se educirala, razriješila nedoumice i dobila pomoć u pisanju poslovnog plana. Aplicirala sam za potporu i dobila sredstva za samozapošljavanje. Zajednički partnerski rad na lokalnoj razini uspješno vodi ljude prema zaposlenju.